Vrijeme je za nedjeljni dnevnik Vinkovačke televizije. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Premijer Zoran Milanović je sa sjednice vlade poručio stožeru za obranu Hrvatskog Vukovara da će se ćirilični natpisi u tome gradu postaviti u skladu s Ustavom i zakonom, ali i dalje nije rekao kada će se to dogoditi. Između ostalog istaknuo je kako namjera nije nikoga provocirati, već samo provoditi zakon. A svoje mišljenje o svemu još jedanput su istaknuli hrvatski branitelji Vukovara ujedinjeni u stožer za obranu Hrvatskog Vukovara. Ujedno je to i središnja tema nedjeljnog dnevnika. S konferencije za novinare i stožera su poručili kako će, bude li potrebno i silom, spriječiti postavljanje dvojezičnih natpisa u gradu Vukovaru. Prvu ploču, ispisanu ćiriličnim pismom, skinut će Marijan Živković, otac dva poginula vukovarska branitelja, rečeno je na konferenciji. Rezultati popisa stanovništva i stvaran broj pripadnika srpske nacionalne manjine problem je na koji već duže vrijeme upozoravaju stožera za obranu Hrvatskog Vukovara. Na konferenciji za novinare pročitana su imena Srba koji su sudjelovali u agresiji na Republiku Hrvatsku i od mirne reintegracije nisu boravili u Vukovaru, a vode se na popisu stanovništva iz 2011. godine. Imamo Jovicu Kresovića, rođenog 7.9.62. godine. Aktivno se uključio u agresiju na Republiku Hrvatsku, odnosno grad Vukovar. Od početka mirne reintegracije s obitelji je napustio Vukovar i od tada ne živi na teritoriju Republike Hrvatske. Cijelo vrijeme se vodi na roditeljskoj adresi. Upravo zbog takvih primjera stožer traži reviziju popisa i zaustavljanje uvođenja dvojezičnosti u Vukovaru. Moramo poručiti vladi Republike Hrvatske da je i u Vukovaru jako važno riješiti pitanje prebivališta, boravišta, izborne liste, ne samo u Vrgorcu ili nekim drugim mjestima. Također im želimo skrenuti pozornost da smo tražili da se procesuiraju i otkriju ratni zločini i zločinci, sankcioniraju također, i da nećemo odustati od tih zahtjeva. Zatražili smo da se traže i nađu nestali, da to bude početna točka u pregovorima sa svim, pogotovo onima koji u tom smislu mogu nešto pomoći, gdje posebno mislim na srpsku etničku zajednicu i Republiku Srbiju. Predstavnici stožera, kako su istaknuli, razočarani su tretiranjem cjelokupnog slučaja od strane premijera Zorana Milanovića, koji se s njima ne želi sastati. Čudi nas da predsjednik vlade jedini nije htio primiti naše predstavnike, ljude koji predstavljaju čitav hrvatski nacionalni korpus u Vukovaru. Ako ne želi pričati s narodom, onda ne znamo, narod će pričati svojim akcijama. Zbog takvog ignorantskog stava vlade, predsjednik stožera Tomislav Josić najavio je radikalizaciju postupaka, a po prvi puta i javno je najavio kako neće, ako treba i uz uporabu sile, dopustiti postavljanje ćiriličnih natpisa u Vukovaru. Mi ćemo pozvati naše prijatelje iz Hrvatske i nećemo dozvoliti, ako treba i sa silom, nećemo dozvoliti nikakvo postavljanje ploča po ovim popisima. Ako će da provjeravaju popis birača, stanovnika, neka naprave to, pa neka po tome provode zakon. Po ovim popisima ne može niko da provodi zakon, jer to je kršenje puno zakona i samog ustavnog zakona. Prema tome, nitko nema pravo da krši hrvatske zakone. Mi se borimo da se svi zakoni poštivaju u ovoj državi, a ne samo jedan koji se zove Zakon o nacionalnim manjinama, jer u Hrvatskoj ima jako puno zakona, prema tome moraju se svi poštivati, a ne samo selektivno kako političarima paše. Ako im paše neki zakon, oni ga slijede, ako ne, prekrše, zaobiđu ili ne znam nija što, ako treba, u najgorem i promijene. Međutim, ovaj zakon se ne smije mijenjati, on mora ostati takav. Prema tome, mi ne dozvoljavamo po ovome zakonu to da se radi. Mi nismo udruga seljaka. Da smo udruga seljaka, mi bi se prijetili sa traktorima. Mi bi dotjerali traktore i ne bi dozvolili sa traktorima da se nešto napravi. Mi smo branitelji i stradalnici. Mi ne možemo ići prosipati mlijeko i takve stvari. Mi smo ratnici bili i ostali još uvijek. Prema tome, naša jedina mogućnost, pošto nas apsolutno nitko ne sluša, je da kažemo da nećemo dozvoliti da se to radi, ako treba, i silom. U slučaju postavljanja prve ploče ispisane ćirilicom, najavljeno je skinut će Marijan Živković, otac dva poginula vukovarska branitelja. S ovog mjesta poručujem, oni to mogu spriječiti
jer zadnji je trenutak. I želimo da se to provjeri, mi ne želimo nikome da se prijetimo. Ali gospodo, mi ne dozvoljavamo po ovome da se radi i da se igra sa osjećajima i sa životima hrvatskog naroda bez potvrde. Znači, ne može na ovaj način to da se dešava. U organizaciji Stožera za obranu hrvatskog Vukovara organizirana je akcija Tko se boji istine i pravde. Građanima su dijeljeni informativni materijali o stavovima i akcijama Stožera. Na Trgu žrtava Ovčare zapaljene su svijeće, u crkvi Svetih Filipa Jakova služena je misa za mir, istinu i pravdu, a u znak prosvjeda protiv najavljenog uvođenja službene dvojezičnosti u Vukovar, crnim tkaninama prekrivena su spomen obilježja iz Domovinskog rata, mjesta masovnih grobnica te spomenici Blage Zadre i doktora Franje Tuđmana. Iz Stožera su pozvali sve građane u Hrvatskoj da ih podrže u njihovim nastojanjima te da u svojim prozorima upale lampion za Vukovar. Na taj su čin, kako ističu iz Stožera za obranu hrvatskog Vukovara, odlučili se u znak prosvjeda zbog uvođenja dvojezičnih natpisa u Vukovaru. Mi smo pokrili sve spomenike vezane za Domovinski rat i čak i bistu Blage Zadre, simbolički da ne gledaju ovu sramotu koju nam radi Vlada Republike Hrvatske na čelu sa premijerom Milanovićem. Jer mislim da je to sramotno da na temelju krivih podataka oni sada pokušavaju nasilu uvesti ćirilicu u Vukovar. Iz Stožera poručuju kako neće odustati od svojih zahtjeva. U sklopu akcije održan je niz aktivnosti, a središnje okupljanje upriličeno je u središtu Vukovara. Ovo je potpora građana Vukovara, ovdje su prisutni samo građani Vukovara. Mi znamo da imamo njihovu potporu, ali evo, pozvali smo ih danas malo do podne s nama ovdje da se podruže, da to iskažu i javnosti, da su s nama, da podržavaju naše stavove vezano za uvođenje dvojezičnosti u grad Vukovar. U središtu Vukovara okupilo se 200 građana kojima su podijeljeni plakati s natpisom "Prodajem kuću" s brojevima telefona Vlade Republike Hrvatske i ministra Arsena Bauka. Iako je Stožer za obranu hrvatskog Vukovara, prema riječima Damira Vadune, prema vladi poslao veliki broj zahtjeva i dokaza da su pravu reakcija je izostala. U nastavku donosimo tjedni pregled najznačajnijih zbivanja. Slijedi rubrika 7 VTV dana. Započela je informativna kampanja o načinu ostvarivanja potpora u poljoprivredi za ovu godinu. Prva predavanja, koja će se održati u svim hrvatskim županijama, održana su u Vinkovcima i Osijeku. Ovim putem poljoprivrednici su dobili informacije o načinu ostvarenja potpora za izravna plaćanja i određene mjere ruralnog razvoja za ovu godinu, te o dobivanju bespovratnih sredstava potpore iz IPARD programa. Nacionalni sustav potpora u poljoprivredi od ove godine u Hrvatskoj zamijenjen zajedničkom poljoprivrednom politikom Europske unije. Kako je još tijekom prošle godine sustav prilagođen novim pravilima, većih šokova za poljoprivrednike ne bi smjelo biti. U okviru redovne sjednice Senata Sveučilišta Josipa Juraja Strossmayera upriličena je prezentacija provedbe državne mature Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje. Riječ je naime o projektu u okviru kojega se nastoji uspostaviti čvršća suradnja sa sveučilištima diljem Hrvatske te uključivanje sveučilišnih profesora u rad svih stručnih radnih skupina i povjerenstava za provedbu državne mature. Iz Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje ističu kako je Osječko sveučilište pokazalo izniman interes i suradnju na svim segmentima provedbe ispita državne mature. Na istu potporu računaju prilikom provođenja i ovogodišnje državne mature, koja iz godine u godinu, kako je istaknuto, donosi novine i usavršava se na pojedinim područjima. Ministarstvo poljoprivrede započelo je s provedbom akcijskog plana za rješavanje krize mliječnog sektora. Sukladno usklađenim obvezama s industrijom mlijeka, krenula je akcija organiziranog prikupljanja i odvoza mlijeka s povišenom razinom aflatoksina s farmi u Istočnoj Hrvatskoj u 3 bioplinska postrojenja. Paralelno s ovim procesom tijekom dana započela je distribucija stočne hrane farmerima kod kojih je pronađeno mlijeko s povišenom razinom aflatoksina i to iz 2 tvornice stočne hrane. Predstavnici seljačkih udruga, kako su i najavili, ponovno su sjeli za stol i razgovarali o problematici u agraru. Sastanak je održan u Novoj Gradiški. Nazočili su mu predstavnici seljačkih udruga iz 10 županija. Isplata poticaja, legalizacija objekata, mliječni paket i zakon o poljoprivrednom zemljištu bili su tema razgovora. Akcijskim planom hrvatskim farmerima omogućit će se da proizvode zdravo i ispravno mlijeko. Tvrdnje su to resornog ministra koji je obišao farme u Osječko-baranjskoj županiji.
Osigurano je oko 300 tona zamjenske hrane koja bi u roku od 7 dana trebala sniziti razinu aflatoksina. Resorni ministar još jedanput poručio je kako je mlijeko koje se nalazi na policama trgovina zdravstveno ispravno, te da Hrvatska ima stroge norme preuzete od Europske unije, te da je hrvatsko mlijeko najkvalitetnije mlijeko u regiji. Nakon uspješne provedbe poduzetničkog impulsa 2012. u tijeku je i nešto izmijenjeniji program podjele bespovratnih sredstava subjektima malog gospodarstva. Promjene u odnosu na prošlu godinu odnose se na racionalizaciju i smanjivanje broja potpornih mjera s objedinjenim provedbenim aktivnostima. Promjene se odnose i na rok podnošenja zahtjeva koji je ukinut. Naime, više nema određenog datuma nakon kojeg se obrađuju svi zahtjevi, nego će sredstva prije dobiti oni koji prije podnesu zahtjev. U Vukovaru je održana uvodna konferencija projekta Revitalizacija i reindustrializacija industrijskih urbanih središta u Vukovarsko-srijemskoj županiji i širem okruženju s posebnim osvrtom na grad Vukovar. Riječ je o projektu pomoću kojeg se želi potaknuti novi industrijski razvoj ovog kraja koji je do prije 25 godina bio bogat uspješnim industrijskim tvrtkama. Osim poljoprivrede, područje sadašnje Vukovarsko-srijemske županije prije rata bilo je i iznimno industrijski orijentirano. No zbog posljedica rata, ali i negativnih pojava proizašlih iz tranzicije i globalizacije, industrija je na istoku Hrvatske gotovo zamrla. U Vukovaru je održana radionica na temu gospodarenje komunalnim otpadom na kojoj je predavanje drže stručnjaci zemalja Europske unije. Cilj dvodnevnog događanja upoznati je sudionike sa zakonodavstvom Europske unije koje se odnose na problematiku za gospodarenje otpadom, selektivno skupljanje otpada, biootpad kao dio komunalnog otpada te njegovu iskoristivost. Radionica je organizirana od strane Europske komisije, jedinica za tehničku pomoć i razmjenu informacija u okviru opće uprave za proširenjem u suradnji s Vukovarsko-srijemskom županijom. U Vukovaru je održan okrugli stol na temu Trauma, utjecaj na društvo. Riječ je o predstavljanju projekta psihološke potpore Ja sam mnogo više od traume, a u kojoj je inicirala Udruga žena u Domovinskom ratu. Zlostavljane žene nad kojima je izvršen zločin tijekom rata, kako na okupiranom području, tako i u zarobljeništvu, nakon 22 godine napokon bi trebale dobiti odgovarajuću brigu. Traumu koju su sve ove godine nosile u sebi ostavio je nepopravljiv trag kako kod tih napaćenih osoba, tako i kod obitelji i okoline koji su zbog nedostatka informacija nerijetko djelovali kontraproduktivno. Raspodjela financijskih sredstava za ovu godinu i informacije vezane uz lokalne izbore te prijedlog održavanja Dana nacionalnih manjina Vukovarsko-srijemske županije teme su o kojima se raspravljalo na koordinaciji nacionalnih manjina. Financijski kolač uspješno je podijeljen na sve, a on za ovu godinu iznosi oko 500.000 kuna. Gunja će, kako je odlučeno ove godine, biti domaćinom Dana nacionalnih manjina koji će se zbog lokalnih izbora održati krajem travnja. U organizaciji Stožera za obranu Hrvatskoga Vukovara organizirana je akcija Tko se boji istine i pravde. U znak prosvjeda protiv najavljenog uvođenja službene dvojezičnosti u Vukovar i stožera su prekrili crnim tkaninama spomen obilježja iz Domovinskog rata na Trpinskoj cesti, Ovčari na mjestima masovne grobnice u Novoj ulici i Hrvatske nezavisnosti, kao i spomenike Blagi Zadri i prvom hrvatskom predsjedniku dr. Franji Tuđmanu. U središtu grada organizirali su štand na kojemu su građanima dijelili informativne materijale o stavovima i akcijama stožera. Tijekom dana na Trgu žrtava Ovčare zapalili su svijeće. U večernjim satima za mir, istinu i pravdu u crkvi Svetih Filipa i Jakova služena je misa. Iz stožera su pozvali sve građane u Hrvatskoj da ih podrže u njihovim nastojanjima, te da toga dana u svojim prozorima upale lampion za Vukovar. Vukovarsko-srijemska županija iz godine u godinu u potpunosti ostvaruje plan razminiranja. S drugog mjesta po zagođenosti minama danas se nalazi na 8. mjestu u Hrvatskoj. Prošle godine plan razminiranja ostvaren je 100%. Očekuje se da će tim tempom nastavljeno biti i ove godine. Do sada je odrađeno više od 400 projekata humanitarnog razminiranja i pretraživanja.
Utrošeno je preko 650 milijuna kuna. Novac je najvećim dijelom osiguran iz državnog proračuna, ali i putem donacija vlada kako europskih zemalja, tako i drugih zemalja koje su željele pomoći oslobađanju poljoprivrednih površina od mina. U tijeku je razminiranje na 4 lokacije na poljoprivrednim površinama ukupne površine od 46,2 hektara. Radi se na području Nuštra, Vršadina, Markušice i Jarmine. Stigli smo do kraja nedjeljnog dnevnika. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite uz Vinkovačku televiziju. Do gledanja.